Lijep pozdrav svima! Danas radimo jedan kolač zanimljiv svima, zvan krempita. Lisnato tijesto ovog puta nisam osobno radio, već sam ga kupio. Kupovno tijesto većinom bude već razdvojeno na dva jednaka dijela. Svako tijesto razvaljamo na veličinu tako da malo ide preko rubova pleha u kojeg ćemo stavljati i poslije slagati kolač. Zatim svih 8 jaja razdvajamo bjelanjke od žutanjaka. U bjelanjke dodajemo prstohvat soli te miksamo u čvrst snijeg. Ono što bi svakako preporučio da bjelanjak svakako miksajte na kraju cijelog tog postupka tako da bude svježe izmiksan. Miksamo žutanjke, u njih dodajemo 9 žlica šećera, miksamo dok jaja ne postanu blijedo žute boje. Nakon toga dodajemo 200 ml mlijeka te dodajemo 9 punih velikih žlica brašna. Smjesu dobro izmiješamo dok se sastojci ne sjedine. Ostalih 800 ml mlijeka kuhamo na vatri. Procedura je slična kao i kod izrade pudinga, znači kad malo mlijeko zakuha, dodajemo prethodno izmiješanu smjesu, te stalno istim pokretima miješamo, s tim da krema se mora kuhati barem nekih 20 minuta. Nakon toga, dok je krema još topla, u nju umiješamo lagano snijeg od bjelanjaka. Kada se sastojci svi lijepo sjedine, kremu izlijemo na podlogu od lisnatog tijesta. Kremu rasporedimo jednako po cijelom plehu, te pustimo kremu da se u potpunosti ohladi. Nakon što se krema ohladila, miksamo 250 ml vrhnja za šlag, te nanesemo na vrh kreme. Kada smo to odradili, nakon toga dodajemo drugi dio lisnatog tijesta. Lagano rukama utisnemo, te za kraj po kolaču posipamo šećer u prahu. Nakon toga, kolač je najbolje u potpunosti ostaviti u frižideru kako bi se krema stisnula. Naravno, nakon toga ćemo ga moći i lakše rezati. Mogu reći samo da je krema izvrsna. Neki to znaju kremu napraviti od pudinga, što je lakša varijanta, ali inače ova je original i meni najdraža. Dobar tek!